Dobra vam večer, gledate STV Vijesti. U Hrvatskoj raste potreba za uslugama palijativne skrbi, a time i potreba za visokoobrazovanim pružateljima tih usluga. Sukladno tome, na Osječkom fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo razvijen je projekt čiji je cilj razviti diplomski studij iz palijativne skrbi, a veliki doprinos imaju i tečajevi stalnih usavršavanja medicinskih djelatnika, poput tečaja koji je ovoga vikenda održan na Osječkom fakultetu. Edukacija je ključ uspješne i cjelovite palijativne skrbi, odnosno pružanja njege bolesnicima s neizlječivim bolestima, čulo se na još jednom u nizu tečaja stalnog medicinskog usavršavanja prve kategorije iz osnova palijativne skrbi, koji je ovoga vikenda održan na Osječkom fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo. Ovo nam je sad drugi već radni vikend, to je kroz cjeloživotno obrazovanje, učenje smo mi proveli jedne osnove palijativne skrbi, da bi se zdravstveni djelatnici i svi koji su prijatelji palijative i žele pomoći palijativnom bolesniku mogli educirati kako bi mogli raditi u palijativi. Jer je palijativa nešto što se razvija. Nažalost, imamo svaki dan sve više palijativnih bolesnika i oni našu naše znanje, naše vještine, našu stručnost svakako trebaju. Polaznici tečaja djelatnici su iz različitih područja medicine, kao i sami predavači, od medicinskih sestara i palijativnih mobilnih timova do psihologa, kardiologa i gastroenterologa. Imali smo danas i fizikalnu terapiju, isto što znači fizikalna terapija u palijativnoj skrbi, komunikacija koja je zapravo temelj palijativne skrbi, zapravo da sve dionike koji sudjeluju u skrbi za palijativnog bolesnika objedinimo i da vidimo kako možemo pomoći bolesnicima kojima je potrebna palijativna skrb i što uopće znači palijativna skrb. Dakle, mi zdravstveni djelatnici se svi moramo educirati. Situacija se posljednjih godina poprilično popravila po tom pitanju, a posebno se ističu Osijek i Osječko-baranjska županija, tvrde vodeći hrvatski stručnjaci palijativne skrbi. Jako sam zapravo zadovoljna što sam ovaj vikend i prošli vikend bila u Osijeku, jer je Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvene studije organizirao drugu edukativnu bazu u kojoj se uče i liječnici i sestre i svi drugi članovi tima palijativnog. I oni su zapravo drugi u Hrvatskoj. Prva takva nastavna baza je u Zagrebu na Medicinskom fakultetu, koja je osnovana 2010. I do sada smo sve ove godine, svi iz cijele Hrvatske, išli samo tamo na edukaciju i educirano je skoro 3000 osoba i ovo je veliki napredak za nas, jer je slavonska regija velika, dakle iz zapadne Slavonije doći u istotnu nije problem uopće i daleko je lakše to organizirati. Hrvatska ima svoj nacionalni plan palijativne skrbi u kojemu je predstavljen takozvani hrvatski model integrirane skrbi palijativnog bolesnika, a koji je, kaže struka, vrlo dobar. On je ostvariv i provodiv i tamo gdje smo ga uspjeli ostvariti u onim županijama, doista donosi jako puno dobrobiti. Naravno, nemamo istu situaciju u cijeloj Hrvatskoj, imamo puno otoka, ne ti otočića, nego otoka u kojima možemo prikazati jako dobro skrb. Znači, ima puno županija u kojima to se izvrsno provodi i na nivou primarne sekundarne zdravstvene zaštite i sekundarne i negdje i tercijarne, kao što je u Zagrebu. Dakle, nama je sada želja da se to proširi, a zakonska osnova postoji i da se implementira u sustav zdravstva u svim županijama i nadam se da ćemo to do kraja godine uspjeti. Ipak poruka čitave svjetske zajednice koja se bavi palijativnom skrbi je da nema razvoja palijative samo na akademskoj razini, nego da se skrb o bolesnicima i sveopća briga o njima mora spustiti na lokalnu razinu. A kvaliteta života u fokusu je i programa Zaklade Slagalica, koja provodi projekt Aktivni u zajednici. Projektom se želi potaknuti povezivanje u zajednici i građanski aktivizam. Svi zainteresirani još se stignu prijaviti. Razvoj kulture davanja, analiza potreba neke sredine i provedba društvenih aktivnosti neki su ciljeva programa Aktivni u zajednici. Provodi se na području 5 slavonskih županija, a Zaklada Slagalica objavila novi poziv za prijavu. Pozivamo sve one koji se osjećaju aktivni, koji su aktivni i koji žele biti aktivni u svojim zajednicama da se prijave, pa ćemo zajedničkim snagama vidjeti što je to u pojedinim zajednicama, što vas žulja, što vam nedostaje i ono najbitnije što je to što imate u zajednici, a možda ne znate da imate i nije dobro iskorišteno.
Ko se može prijaviti? Prijaviti se mogu svi, od pojedinaca, od jedinice lokalne samouprave, od ustanova, udruga, organizacije civilnog društva. Zaklada Slagalica je tu kako bi pomogla i sve povezala. Kroz radionice, savjetovanje i mentoriranje sudionici će dobiti priliku na drugačiji način analizirati svoju zajednicu. Živaković naglašava kako ovo nije natječaj za dodjelu financijskih sredstava. Ovdje dobivate mentorsku pomoć, dobivate jedno vođenje kroz godinu dana. Na koji način zajednica može, na kraju krajeva dobijete jedan pul ideja, tako ćemo reći, ako i želite se prijavljivati na neke natječaje, što je to što u zajednici nedostaje da bi se moglo prijavljivati. Program se provodi 6 godina i do sada ima niz pozitivnih priča i primjera. Defibrator je bio kao potreba u zajednici gdje stvarno u krugu lokalne zajednice nije bilo takve stručne medicinske pomoći. Jel? I gdje je zajednica se organizirala zajedno, znači sa škola, jedinice lokalne samouprave, udruge, gdje su napravili manifestaciju gdje svako sudjelovao na način na koji je mogao. Gdje su postavili evo, defibrator, obučili 5-6 ljudi u zajednici, kako se radi s njime, tako da zajednica ipak je se ta kvaliteta života malo pomaknila. Poziv za sve koji žele biti aktivni u zajednici je otvoren do 20. veljače. Vrijeme je poklada, što u Slavoniji znači vrijeme sjela i zabave prije korizme. Tu tradiciju već gotovo 30 godina štuje kulturno-umjetničko društvo Željezničar iz Osijeka, koje je organiziralo još jedno željino sjelo. Na svoje su tako došli brojni ljubitelji slavonske pjesme, plesa, narodnog veselja i tradicijske baštine. Veliko šokačko kolo opet se zaigralo na željinom sjelu u Osijeku, ovoga puta u pratnji tamburaškog sastava Žitna polja, a u njegovoj sredini našli su se i pokladni bušari koji su dali svoj doprinos ludoj pokladnoj atmosferi. Puno je tu i mladih, što posebno veseli svakog istinskog ljubitelja šokačke tradicije i nasljeđa, a tek kada su zapjevali, oduševili su nastupom sve okupljene u dvorani studentskog centra. Željino sjelo dugogodišnja je tradicija i ovoga puta na njemu su se okupili članovi KUD-a, Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Željezničar iz Osijeka, i njegovi veterani, prijatelji i podupiratelji, brojni gosti i svi koji prate dugogodišnji rad ovoga društva. A kolika je ljubav u slavonsku tradiciju, dokaz je broj okupljenih, što je u svakome slučaju veliki poticaj ovome društvu da i dalje ustraje u njegovanju tradicije koju uspješno predstavlja ne samo kod nas, nego i diljem svijeta. Osječko kino Uranija jedan je od najprepoznatljivijih simbola grada, o kojemu je književnik i teoretičar Luka Bekavac ispričao priču o čak 2000 stranica. Na književnoj promociji u Osijeku autor je s publikom među ostalim podijelio pisalačke dojmove i iskustvo rada na ovako kapitalnom dijelu. Luka Bekavac nakon zbirke priča nazvanoj po galeriji danas Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku ponovno se vraća rodnom gradu. No sada na čak 2000 stranica u romanu u 9 knjiga posvećenom kinu Uranija
i drugim poznatim i manje poznatim urbanim toponimima, ljudima, stvarnim i nestvarnim događajima iz kulturne prošlosti grada. Sejid Serdarević na promociji knjige u Osijeku ukazuje kako se u njoj autor na specifičan način poigrava pripovjedanje, destrukcijom žanrovske književnosti i stvaranjem paralelnog svijeta. Osijek, u kojem Bekavac piše, čulo se na predstavljanju, smješten je u ne tako daleku prošlost, u paralelne 70. i 80. prošloga stoljeća, dok materijal uključen u roman obuhvaća raspon od čiste dokumentarnosti do potpune fantastike, rečeno je o knjizi. Na predstavljanju su uz autora sudjelovali i Ivana Buljubašić, Srb s Filozofskog fakulteta u Osijeku, te Igor Gajn s Akademije za umjetnost i kulturu. A nakon proze, malo poezije. Dvije nove zbirke pod nazivom Ogledalo i Hvala u Osijeku je predstavila autorica i pjesnikinja Sanja Kirh-Leto. Osječka autorica Sanja Kirh-Leto napisala i objavila dvije nove zbirke poezije. Na predstavljanju su uz autoricu govorili i Stela Vukadinović i urednik Ilija Matić uz glazbenu pratnju Marija Zbiljskog. Vukadinović je na promociji istaknula kako autorica uz mnoge druge talente od glazbe do fotografije i plesa sada široj javnosti otkriva i svoj pjesnički dar. Urednik i nakladnik Ilija Matić za Kirh-Leto istaknuo je kako piše pristupačno, no kvalitetno, pa je recenziju poezije napisala cijenjena hrvatska pjesnikinja Danica Bartulović, istaknuo je u nastavku. Autorica je dugo pisala i skupljala pjesme za ove dvije zbirke, čulo se na promociji u Dupkom punom klubu knjižare Nova, pa za pisanje poezije, sudeći barem po ovim pjesmama, doista nikada nije kasno. Nogometaši Osijeka ipak se nisu uspjeli odužiti svojim navijačima za loš nastup protiv Lokomotive, niti igrom, a niti rezultatom u utakmici 21. kola. U Gradskom vrtu uzeli su samo bod protiv Slaven Belupa u dosta siromašnoj utakmici bez golova i bez puno prigoda, a bivši trener bijeloplavih Zoran Zekić nastavio je tradiciju uspješnih nastupa u Osijeku koja traje više od 2 godine. Osijek je često uspješan pa i uvjerljiv u Koprivnici, ali ne i u Gradskom vrtu. Ponovno bivši trener Zoran Zekić napušta stadion zadovoljniji, a mogao je čak i uzeti sva 3 boda da vrata domaćih nije spasio u zicer situaciji sjajni Marko Malenica. S 0-0 u Gradskom vrtu domaći gledatelji i navijači ne mogu biti zadovoljni, a bilo ih je više od 2000. Mislim da je bilo svega, nažalost nije bilo golova. Mislim da je moja momčad taktički odradila zaista sve što smo ispred njih postavili. Osijek ne pokušavao igrati na te duge lopte. Druge lopte Mirez je zaista u tom fantastičan. Tako da samo smo u tom dijelu imali malo problema. Žao mi je što nismo imali malo više želje i vjere pojedinci moje momčadi da poslije silnih tih proboja po boku da stisnu to, da zatvore tu prvu stativu, da možda zabijemo gol. Imali smo jednu fantastičnu priliku preko Hođa, zabili smo taj gol koji je poništen. We have to respect a very strong opponent today. Oni su jako dobra ekipa, snažna, imaju fina otvaranja, a čvrsti su nazad u obrani, jako su nam malo dali prostora za igru, pokazali su to i protiv Dinama i kad gledam sve skupa mogu biti zadovoljan s onim što smo pokazali. Mi smo stvarno htjeli tu pobjedu, vidjeli ste kako smo zadnje minute igrali sa čak 8 igrača u 16 metara. Svi smo htjeli tu pobjedu, najviše igrači, ali nekada jednostavno ne ide i moraš imati i malo sreće da zabiješ gol. Mi je ovog puta nismo imali, ali ništa negativno ne mogu reći i ništa zamjeriti igračima na ovoj utakmici. Upitali smo trenera Osijeka zašto ne vjeruje igračima s klupe i zašto ne radi više izmjena ili ih kasno radi. Ja ne razumijem stvarno to vaše pitanje zašto ne radim izmjene. Pa vidite, imam 11 igrača u terenu koji stoje dobro, koji svi žele igrati, zabiti gol. Što da diram to? Pa onda napravio sam izmjene, ušli su Škorić i Živković, promijenio sam sustav gdje sam digao više gore bekove Šimu i Marija, pa i stavio Miju u sredinu, što isto vi tražite. I opet nismo zabili, jer nismo imali sreće. A da smo zabili gol, ne bi me sad ovo pitali, imali bi neko drugo pitanje. Bivšeg trenera Osijeka pak, koji je napravio do sad nedostižne evropske rezultate s bijeloplavima, pitali smo kako vidi ovu momčad Osijeka u odnosu na prošlu jesen. Dosta je tu promjena i
hoćeš nećeš, svaka ta situacija ti otkine dijelići atmosfere i kvalitete, ali jednostavno mislim da je to zapravo bilo neminovno napraviti u ovoj situaciji u kojoj se klub našao. Dosta se sredstava potrošilo i odredilo se na takav način. Mislim da Osijek i dalje zaista ima niz kvalitetnih pojedinaca i da su još uvijek velika snaga hrvatskog nogometa. Tako da možda će trebati neko vrijeme da se to sve posluži, ali nema sumnje i niti razloga za sumnju. Razloga za sumnju imaju sve više navijači koje nikako ne može zadovoljiti igra pa i rezultati u drugom dijelu sezone. Slijedi gostovanje kod neugodne Istre u Puli. Biće to prava prigoda za povratak u stari ritam, a opet i nezgodan teren gdje bi se kriza Osijeka lako mogla i produbiti. Vjerujemo i nadamo se da će biti ono prvo. Ostajemo na sportu. Odbojkašice Osijeka prekinule su seriju poraza u utakmici 15. kola Superlige. Osječanke su u Gradskom vrtu u zanimljivoj utakmici svladale ekipu Splita rezultatom 3-2 u setovima. Nakon 8 utakmica u Superligi, odbojkašice Osijeka ostvarile su pobjedu i tako prekinule neugodan niz u dvobojima gdje su i bile blizu pobjedi, ali nisu uspjele do kraja sačuvati prednost. Ovog puta nije se to dogodilo, te iako su gubile, znale su se vratiti, posebice biti skoncentrirane i dobre u završnom 5. setu i slavile su pobjedu i 2 boda protiv kvalitetne ekipe Splita koja je bila u gornjem domu poretka. Bila je to dobra partija Osječanki u crveno-plavoj opremi koje su izgubile prvi set sa 25-18, ali zato izdominirale u drugom sa 25-13, pa nastavile dobru igru i preokrenule rezultat na 2-1 pobjedom u trećem setu s 25-19. Ipak četvrti set bio je posve izjednačen gdje su gošće slavile na razliku 26-24, pa se otišlo u odlučujući peti set. Slična igra, poen za poen, dvije podjednake ekipe, ali na kraju slave Osječanke sa 15-13 i ostavljaju 2 važna boda u svojoj dvorani. Pobjedom nad Splitom Osijek se izjednačio sa Rijekom na 8. mjestu i sada ima 5 pobjeda uz 10 poraza i 16 bodova na kontu. Zagrebačka Mladost je i dalje uvjerljiva sa svih 15 pobjeda u ligi i čak 9 bodova više od drugoplasiranog Kelteksa. U sljedeća 2 kola odbojkašice Osijeka gostuju prvo kod ekipe Nebo koja se nalazi na pretposljednjem mjestu Super lige, pa onda i kod Rijeke koja ima isti broj bodova i bit će to prigode da se pobjednička serija nastavi i da mladi sastav Zdrave obogati svoj bodovni konto nakon tih gostujućih utakmica. Međunarodni dan darivanja knjigom obilježava se na Valentinovo, a darivanje se organizira u okviru nacionalne kampanje Čitaj mi pod geslom Čitam, dam, sretan sam, svoju knjigu daruj i tuđe srce obraduj. Kampanji se pridružila i Gradska knjižnica i čitaonica u Belišću, a mogu se uključiti svi zainteresirani. Nove ili korištene očuvane slikovnice i knjige možete donijeti u knjižnicu do utorka. A kakvo nas vrijeme očekuje na početku novog radnog tjedna, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura zraka će biti između -4 i -1, a najviša dnevna od 7 do 10 celzijevih stupnjeva. U Osijeku i okolici u ponedjeljak će biti djelomično sunčano, puhat će slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar. Temperatura ujutro od -3 do -1, danju od 7 do 9 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. Utorak će biti pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura zraka će se kretati između -3,0, a najviša dnevna od 7 do 10 celzijevih stupnjeva. I srijeda donosi pretežno sunčano vrijeme, puhat će slab sjeveroistočni vjetar. Jutro će i dalje biti u minusu od -4 do 0, dok će dnevna temperatura biti u plusu od 7 do 10 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.